promatrate, ako to promatrate kroz jedan period, ne kroz dva mjeseca, godinu, dvije dana, morate promatrati situaciju na istoku Hrvatske minimalno 20 godina. Prvo i osnovno, istok Hrvatske je prvenstveno stradao demografski u Domovinskom ratu. Znači najveći broj žrtava, najveći broj raseljavanja i svega se upravo dogodilo na istoku Hrvatske. Demografski obnoviti jedno područje je puno teže nego gospodarski. Ali onda dolazimo u 2011. godinu i ulazimo u Evropsku uniju. To je 2013. godinu, pričam se. Ulazimo u Evropsku uniju. Ulaskom u Evropsku uniju Hrvatska otvorila granice i veliki broj ljudi, moja procjena je 350-300 tisuća Hrvata i Hrvatica ili oni koji živjeli u Hrvatskoj, otišlo tražiti posao negdje van hrvatske granice. Danas, unazad 4 godine, taj proces se počeo mijenjati. Odite u Slavoniju, kod mene u Osijek, u Antunovac gdje ja živim, to je jedno mjesto pokraj Osijeka, i nekolicina mladih, ne nekolicina, desetak mladih ljudi, samo iz tog mjesta koja je otišla se vratila nazad u Antunovac, sa svojim obiteljima, čak koji su tamo oformili i stvorili, žive sada u Antunovcu, rade, imaju plaću, ima je posla. Sad u Slavoniji možete naći posao u kojoj god struci da ste. Nema više da nema posla. Posla ima, plaće su narasle, ali ono što je ključno i bitno, u Slavoniji se jako puno investira. Ne samo kad govorimo o infrastrukturi, investicijama od strane Fonda EU, Vlade Republike Hrvatske, županije, grada i tako dalje. Govorimo o stranim investitorima. Od 15 zemalja u koje je Jabil, tvrtka američkih vlasnika, odlučivala gdje će investirati, investirala je u Osijek. To je tvrtka koja ima 260 tisuća zaposlenih u cijelom svijetu, koja je odlučila se za Osijek prije 3 godine investirati, ući u taj posao i na kraju krajeva zaposliti 4500 ljudi u konačnici u samoj toj tvornici. Ja mislim da je to dobar znak, ali na kraju krajeva promjene koje su sustavne, koje su temeljne, koje su suštinske, kao što sam rekao, ne možete napraviti za godinu, dvije ili tri. One traju, to je proces, taj proces traje i mi smo taj proces pokrenuli. Taj proces se kreće u pozitivnom i pravom smjeru. Već 4, 5 ili 6 godina je tako, nastavit će se tako i dalje raditi. Rezultati između danas, gdje je Slavonija i gdje je bila prije 10 godina, je neusporedio. Neusporedio. Uvjetima i razlog od čega je do toga došlo. Ali ono što je ključno i naglasiti, demografski, gospodarski, na svaki drugi način, demografski posebno, cijela Europa je u minusu, cijela Europa je demografski u minusu. Gospodarski, svi su na nekako u ovom trenutku situaciji koja nije baš onako kako je bilo prije nekoliko godina. Pogledamo gdje je Njemačka danas. A kad govorimo o NUC regijama koje ste spomenuli, ja ću onda spomenuti čovjeka koji je Slavoniju 2013. godine upravo stavio tu statističku regiju gdje nam je izbilo nekoliko milijardi kuna evropskih novaca stavljajući Slavoniju istok Hrvatske zajedno sa Zagrebom u istu statističku regiju. S time je umjetno podignut indeks razvijenosti istoka Hrvatske i smanjena se nam apsorpcija europskih novaca. To je upravo napravila vlada Zorana Milanovića koja sad ponovno želi se vratiti na vlast i ponovno, ne znam, raditi neke projekte koji su kada su imali priliku nisu napravili ili su ih loše napravili. Nisu napravili na štetu u ovom slučaju Slavonije, pa i Koprivnica je bila isto toj NUC regiji. Sada, izmjenama statističkih regija ili NUC regija, kako ste nazvali, ministrica Tramišana koja je bila je upravo to napravila, vratila je statističku regiju Panonske Hrvatske, smo sada mi zajedno, ali Zagreb je zasebna statistička regija. Jer sam Zagreb kao to je na 125% prosjeka razvijenosti EU, dok je Slavonija bila tada na čini mi se na 68 ili 70%.